To je krenulo od toga da smo Beštić ja pisali neke blogove, natjecali se oko posjeta i u principu ja sam pisao Oliveru Dragojeviću i ljudi su se meni počeli javljati, misli su da sam ja Oliver Dragojević, misli su da će se javiti meni pa da će ja nešto, tj. meni kao Oliveru i da će onda ne ljudi ne znam, pisati neku pjesmu sa Oliverom i tako. Meni su ti ljudi s vremenom malo bili dojadili pa sam ja odlučio da idem napraviti forum to sam zapravo odlučio zajedno s Bešićem, jer prve dvije, tri godine smo se natjecali i onda smo napravili forum Cesarica Net. I na tom forumu smo pisali kao neki fan klubovi, pjevača, Olivera Dragojevića i ostalih. I kad se to sve skupa zarolalo, mi smo, oslobodilo nam se vrijeme da tražimo neke nove prilike na tom, tom Cestarica Net forumu i između ostalih, možda je bilo neki 30-40 kategorija koje su, ajmo reći, potencijalno mogle uspjeti odvesti nas u nekom skroz drugom smjeru. Jedna od kategorija je tu bila sport koji je se nam pokazao kao, ajmo, možda jedna od rijetkih tema koja zahvaća ogromnu masu ljudi.